Dan, drage učenice i učenici. Mi smo zadnji put pričali o velikim geografskim otkrićima. A danas ćemo započeti jednu novu temu i pričat ćemo o Osmanlijama. Konkretno radit ćemo početak Osmanskog carstva, kako je ono nastalo i kako je Europa, sukladno naslovu koje sad vidite na vašim zaslonima, došla u sjenu polumjeseca. Što ćete vi danas raditi? Istražit ćete posljedice osvajanja Carigrada, objasniti položaj Raje, kao i opisati prikupljanje Danka u krvi. Za početak, idemo mi uopće vidjeti što je to Osmansko carstvo, po kome je dobilo ime i gdje se ono smjestilo. Država je inače dobila ime po prvom sultanu koji se zvao Osman, iz toga dolazi naziv Osmansko carstvo. Kao što vidite na vašim kartama, na zaslonima koje su sad ispred vas, ono se je smjestilo u Maloj Aziji, evo ovdje, da bi se kasnije vrlo brzo proširilo i na Europu i na Afriku. Inače, njihova prva osvajanja bila su vjerskog obilježja i osvajali su Bizansko carstvo. Ipak, prvu utvrdu koju su oni dobili, a to je utvrda Cimpe, 1351. nisu je osvojili, već su joj dobili od Bizanskog cara Ivana VI. Kantakuzena. Nakon tih vjerskih osvajanja, oni mijenjaju svoja obilježja i osvaja se isključivo radi teritorija. Na taj način su prisilili Bizant na plaćanje danka, na taj način su osvojili susjednu Bugarsku, na taj način su ušli u Srbiju. S tim da moram napomenuti, kod bitke na Kosovom polju da je sam sultan Murat I. u ovom slučaju poginuo, ipak ishod za Srbe je bio negativan, odnosno Srbi su u bitci na Kosovom polju izgubili, a Osmanlije su o tu bitku dobile. Na kraju dolazimo do sukoba kod Nikopolja na rijeci Dunav. Vaš je zadatak promotriti jednu minijaturu o bitci kod Nikopolja 1396. godine. Pokušajte na ovoj minijaturi pronaći sultana. Kad ga pronađete, odgonetnite mi i u vaše bilježnice zapišite kako je prikazan sultan na minijaturi. Pokušajte istražiti o kojem je sultanu ovdje riječ. Također, kako je protiv osmanske vojske se borila ugarsko-hrvatska vojska, vaš je zadatak otkriti tko je predvodio ugarsko-hrvatsku vojsku. Također, promotrite dobro koje naoružanje. Evo ovdje prikazano i ovdje prikazano. Se koristi u bitci kod Nikopolja, te navedite u vaše bilježnice. Ako ste to završili, mi ćemo nastaviti dalje sa osmanskim osvajanjima. Ono koje je najbitnije, koje je prevagnulo svakako u daljnjem tijeku osvajanja, bila je bitka kod Carigrada 1453. godine, kad su Osmanlije osvojile Carigrad i na taj način se nastavile enormno brzo širiti u europski kontinent. Opet ćemo dobiti jedan zadatak, ali ovaj put ćemo uspoređivati dva prikaza osvajanja Carigrada. Jedan prikaz je iz 19. stoljeća, vama lijevi na zaslonu, te iz 15. stoljeća desno na zaslonu. Zadatak vam je vrlo jednostavan. U vaše bilježnice napišite kako je opsadu Carigrada predstavio slikar 15. a kako onaj 19. stoljeća. Pokušajte na objema slikama pronaći osobu sultana i napišite kako je prikazan sultan na jednoj slici, a kako je prikazan sultan na drugoj slici. Odgonetnite o kojem je sultanu ovdje riječ, koji je to sultan sudjelovao u osvajanju Carigrada, te istražite i u tri rečenice napišite kakva je bila sudbina osvojenog grada. Što se dogodilo u gradu, što se dogodilo ljudima u gradu. Ako mi sad govorimo o organizaciji vlasti u Osmanskoj državi, svakako moramo reći da na vrhu te vlasti, na vrhu te piramide, tog trokuta, je bio sultan koji je i vjerski i svjetovni vladar. Ispod sultana je veliki vezir, on je sultanov savjetnik, on je najviši službenik i predsjednik carskog divana, a divan
je u biti savjet. On razmatra sultanove odluke, iako je sultan taj koji odlučuje. I divan bi nekako mogli usporediti s pojmom vlade. U početku su u divanu sjedili starci koji se smatraju najmudrijima, da bi na koncu u divanu bili i neki vrhovni vojni taktičari i zapovjednici. Ako pričamo o uređenju zemlje, odnosno o teritorijalnoj organizaciji, država se dijeli na više dijelova. Konkretno, prvi osnovni dio je ejalet. Ejaletom upravlja beglerbeg. Ejaleti se sada dijele na manje teritorije koje se zovu sanđaci. Sanđakom upravlja sanđakbeg. Imamo još jednu podjelu, a to je podjelu na timare. Što je timar? Timar je manji posjed koji se dobiva na uporabu. Konkretno dobivaju ga konjanici spahije i toga ne dobivaju za stalno, odnosno da njegova obitelj to za stalno nasljeđuje, već te posjede dobivaju dok je spahija živ, da bi se nakon njegove smrti vratio sultanu nazad i sultan ga onda nanovo raspoređuje nekom drugom vojniku koji je to zaslužio. U biti, mi kad pričamo o timaru i o spahijama, možemo govoriti o feudalnom sustavu, samo što se razlikuje od onog europskog feudalnog sustava, gdje se on stalno nasljeđuje, ovdje nema nasljeđivanja, vraća se nazad sultanu. Dobit ćete još jedan mali zadatak iz dijela Ivana Mažuranića Smrt Smailage Čeglića. Polako zaustavite ovo video predavanje i polako pročitajte što vam se nalazi na lijevoj strani zaslona. Ovdje pored imate mali riječnik nepoznatih riječi, nek vam on posluži, a vaš je zadatak vrlo jednostavan. Ja sam sad rekla kako se dijeli zemlja i pričali smo o tome kako se dijeli vlast, a na vama je uz pomoć ovog teksta i vašeg udžbenika otkriti što je to harač, što je to raja i objasniti kakav je položaj raje u ovom prikazu Ivana Mažuranića. Znači, kakav je položaj raje u ovom ovdje prikazu. Sve to zapišite u vaše bilježnice. Ako ste to napravili, mi još možemo ovdje pričati i o organizaciji vojske. Svakako kad govorimo o vojsci, moramo govoriti o tri roda, odnosno o spahijama, koji su bili konjanici, rekli smo oni dobivaju za nagradu za plaću timar, o janjičarima, koji su bili pješaci, s tim da janjičari svoju plaću zarađuju u novcu. Znači, još jednom, spahije zarađuju tako što dobivaju posjed timar, a janjičari dobivaju plaću u novcu. Također, razlika je kod janjičara što se oni prikupljaju posebnim porezom koji se zove danak u krvi, ali o njemu ćemo kasnije pričati. Još jedan rod vojske imamo, oni su akinđije, oni su također konjanici, najčešće pogranični odredi i služe za zastrašivanje stanovništva. Naime, ako se vi želite proširiti na neki teritorij, nije vam u interesu izgubiti vojsku koja će taj teritorij napadati. Što radite? Šaljete akinđije koje po noći ili po danu, apsolutno nebitno, zastrašuju sela, pale, pljačkaju, ubijaju i ljudi u velikom strahu tada bježe. I osmanskoj vojsci koja dolazi tek u te zemlje je uvelike lakše osvajati. Zašto? Zato što je prostor već pust. Odnosno, jako malo je ljudi ostalo na tom prostoru živjeti i teritorije je vrlo jednostavno osvojiti. Primijetit ćete također da osmanska vojska, kao što vam je prikazano na vašem zaslonu u lijevom uglu, ima drukčije odore u odnosu na, recimo, europske vojnike, europske konjanike, pa čak i europske vitezove tog razdoblja. Nemojte misliti zbog načina odjevanja da su osmanski vojnici bili u gorem položaju u odnosu na europske, dapače, bili su vrlo vješti konjanici, streličari, primijetit ćete među naoružanje da ima vatrenog oružja, to se kasnije upotrebljavalo, također primijetit ćete zavijene sablje, sjekire itd. A sada malo o danku u krvi. Opet ćete zaustaviti ovu video lekciju kako biste pročitali ovaj kratki izvor.
Pokušajte mi iz izvora izdvojiti kako se prikupljao taj posebni porez koji se zove danak u krvi. Koliko je otprilike bilo, koliko se djece oduzimalo. Također moram vam reći da djeca koja su oduzeta tim porezom koji se zove danak u krvi, ne znači nužno da je njihov život gotov. Odnosno, najbolji primjer toga vam je Jusuf Mašković, koji potječe iz Vrane, rodio se oko 1604. godine i koji je dankom u krvi postao janjičar i kasnije napredao sve do vezira i do admirala, odnosno do titule koja se zove Kapudan Paša. Istaknuo se u borbama u Kandijskom ratu na Kreti i zbog toga je pao nemilost osmanskog sultana. Naime, iako je bio iskusan, vrlo, vrlo iskusan vojnik, ukazao je previše milosti prema zarobljenicima, zbog čega ga je sultan na kraju smaknuo. Prije same smrti, Jusuf Mašković dao je u svojoj rodnoj Vrani 1644. godine započeti gradnju Ljetnikovca, kojeg mi danas znamo kao Maškovića Han. Taj Ljetnikovac je trebao imati i tursko kupatilo nazvano Hamam. Ipak, zbog njegove preuranjene smrti, niti 40. koju godinu nije imao, konkretno Maškovića Han nikad nije dovršen, bar ne u onoj veličini kako ga je Jusuf Mašković zamislio, a danas na tom mjestu nalazi se jedno predivno zdanje, ukoliko ste u blizini možete ga posjetiti, prenoćiti, objedovati, uistinu predivno izgleda. Na koncu dobit ćete jedan vrlo kratki zadatak kojeg ćete također riješiti u vašoj bilježnici. Na kraju ovog video lekcije pokušajte mi u dvije rečenice objasniti teritorijalnu organizaciju Osmanskog carstva, dakle kako je zemlja podijeljena u Osmanskom carstvu. Također, u dvije rečenice napišite kako je vojska organizirana u Osmanskom carstvu. I na koncu, dokaži ili pobij ovu iduću tvrdnju u dvije rečenice. Dječaci odvedeni kao danak u krvi nisu mogli napredovati u vojnoj, odnosno profesionalnoj karijeri. Dokaži je li ovo točno ili je ova tvrdnja netočna u dvije rečenice. A za domaću zadaću imamo jedan vrlo zanimljiv zadatak. Dobit ćete jedan kviz. Pokažite svoje znanje ili okušajte sreću. Možete pristupiti kvizu preko poveznice koja vam je prikazana na zaslonu ili preko QR koda, pa ćemo vidjeti koliko vam je u biti bilo teško ili jednostavno Osmansko carstvo koje smo tek započeli raditi. A s njime ćemo se još neko vrijeme zabaviti. Do idućeg puta ja vam želim sve najbolje, želim vam ugodno učenje te ugodan ostatak dana. Hvala vam i doviđenja.